3, 2, 1. Novogodišnje odluke. Rijetko koja osoba ne donese neku odluku koje će se držati od 1. siječnja. Oni ostali slažu čak čitav popis stvari kojih će se pridržavati od nove godine. To znači da do tog određenog datuma smiju raditi sve, pa čak i u pretjeranim količinama. Tako barem misle mnogi. Pogledajte svoj život unatrag. Kakva su vaša iskustva sa zacrtanim ciljevima? Koliko vam je istinski bilo stalo? Koje ste ostvarili, a koje niste i u čemu je bila razlika? Istraživanja su pokazala da svega 10% ljudi ostvari ono što su naumili, dok 90% počne i odustane ili jednostavno nikada ni ne krenu. O motivaciji smo već govorili i taj video možete pogledati na našem kanalu. Kako se općenito pridržavati svojih odluka? Prestanite donositi novogodišnje odluke. Odlučili ste smršaviti sa 1.1., a noć prije ste popili pola šanka i pojeli za 5 osoba. Otkucava ponoć, a vi nazdravljate sa šampanjcem ne razmišljajući da ste već prekršili svoje obećanje. 1.1. ste mamurni, ništa vam se ne da, a kasnije poslijepodne vas prijatelji zovu na ostatke od jučer, jer eto, šteta baciti. Otrijeznili ste se i krenuli prijateljima te rekli, ovo se ne računa. Osvijestite zašto donosite odluku. Mnogi ljudi donose odluke iz krivih razloga. Žele se svidjeti drugima, žele stati u svoju omiljenu haljinu s faksa ili se nekome dokazivati. Površni razlozi neće vas daleko dovesti. Štoviše, postoji mogućnost da će vas i frustrirati, a godina još nije niti počela. Upitajte sebe što je to što zaista želim. Zašto to želim i kako bih se osjećao ili osjećala kada bih ispunila ili ispunio taj cilj. Ovdje pripazite što vam govori vaš ego, ali o njemu ćemo govoriti u nekom od sljedećih videa. Kako budete napredovali, uvijek se sjetite svog početka i zašto ste odabrali baš ovu odluku. Krenite već danas. Prvi korak je najteži ako mislimo da je najteži. Zato i posežemo za najpoznatijim alatom kao što je određeni datum. Uvijek čekamo da prođe Ivanov rođendan, Sandrino vjenčanje, krštenje malog Luke, ispiti, putovanje zakazano u ožujku, ljeto i slično. Osjećaj moranja kod ljudi u većini slučajeva izaziva negativne reakcije. Krenite već danas i to malim koracima, jer ćete se brzo priviknuti na novu odluku i osjećat ćete se dobro, a zakon privlačenja o kojem smo pričali prije će se pobrinuti da vam se sve posloži kako želite. Istraživanja su pokazala da je potreban 21 dan kako bi se usvojila nova navika. Shvatite to kao izazov. Put ne mora biti težak, ali mora biti odlučan. Nitko vas ne može natjerati na nešto ako to sami ne želite. U protivnom jednostavno nećete za to imati volje, niti ćete vidjeti smisao u svemu tome. Odluke moraju biti vaše, te moraju imati značenje za vas. Sjetite se da ste samo ljudi. Desit će se i trenuci kada ćete malo i posustati u izvršenju svoje odluke i to je sasvim u redu. Bitan je samo vremenski period u kojem se vratite natrag na stazu. Dogodit će se i rođendani, vjenčanja, ispiti i putovanja, no bitno je da se što prije kalibrirate i nastavite prema planu.